Dobar dan iz redakcije razredne nastave školske knjige. Na sredini današnjeg dana evo, rezervirali smo nekako mjesto za matematiku da čujete što je to što smo u zadnjih godinu dana i ovih godina prije pripremali vezano uz udžbeničke serije Moj sretni broj matematička mreža. Pa ću ja sada odmah evo, dovući na ovaj ekran zapravo našu e-sferu. Znam da su vas kolegice podsjetile već kako se trebate registrirati, ali kad ste otvorili e-sferu, ušli zapravo u ovu rubriku udžbenici, odabrali razrednu nastavu, kliknuli na drugi razred, pokazat će vam se sve udžbeničke serije. Mi ćemo danas krenuti zapravo od podrške za udžbenik Moj sretni broj 2, pa bih vam prvo prenijela, jer su me zadužili tako, pozdrave oba naša autorska tima i autorskog tima udžbenika Moj sretni broj i matematička mreža. Oni su zaista bili jako, jako vrijedni u ovo proteklo vrijeme, pripremili su vrlo bogatu podršku, puno materijala koji se odnose i na dodatne digitalne sadržaje. Znači, željeli su zaista osigurati zajedno s nama u školskoj knjizi da imate sve ono što je potrebno kako bi vaša nastava i pripremanje za nastavu bilo što bezbolnije i kako biste se onda u potpunosti mogli usmjeriti na svoje učenike. Ja ću sada otvoriti ovu rubriku podrška vezanu uz udžbenik Moj sretni broj 2 kako bih vam pokazala što se sve nalazi skriveno u tom jednom kutku koji je rezerviran samo za vas učitelje. Znači, na ovo mjesto na e-sferi ne mogu doći niti roditelji niti vaši učenici, nego se tu nalaze materijali koji su namijenjeni samo vama. A vi ćete naravno između tih materijala odabrati one koji nekako najviše odgovaraju vašem stilu poučavanja i naravno najviše odgovaraju vašim učenicima. S ove strane gdje se nalazi naslovnica udžbenika Moj sretni broj, ispod imena autora vidjet ćete ovako ovim plavim rubrikama nalaze se listalice udžbenika s rješenjima, radne bilježnice, zbirke zadataka, udžbenika za pomoć u učenju, radne bilježnice za pomoć u učenju i nastavnih listića. Nešto ćemo se kasnije vratiti na same listalice, a sada bi se nekako usredotočili na ove materijale koji se nalaze u rubrici Podrška učitelju. Željeli smo vam u svakom trenutku dati mogućnost odabira, pa čak i u ovom segmentu da možete odabrati želite li preuzeti sve materijale odjednom koje se nalaze u samoj podršci ili ćete pregledavati mapu po mapu, skidati pojedine mape ili unutar mape odabirati određene materijale te preuzimati samo njih. Tako kažem, kad krenete na ovaj tu, evo ja sad s kursorom Miša dodirujem, preuzme sve materijale odjednom, možete preuzeti apsolutno sve što se nalazi u podršci, a vidite da zaista tih mapa popunjenih materijalima ima mnogo, ili ćete jednostavno krenuti otvarati mapu po mapu, pregledavati, malo upoznavati se s tim sadržajima i preuzimati ono što smatrate da nekako najviše odgovara vama i vašem razrednom odjelu. Kada sada zapravo na samom početku evo ove nove školske godine želimo se pripremiti za rad i za samu nastavu, nekako uvijek krećemo od planiranja, odnosno od godišnjeg izvedbenog kurikuluma. Mi smo osluškivali sve ono što ste nam vi govorili proteklih godina u ovom proteklom periodu i iz tog razloga smo osigurali nekoliko vrsta godišnjih izvedbenih kurikuluma. Ja ću sada otvoriti ovaj naš prvi, reklo bi najjednostavniji i osnovni godišnji kurikulum, koji vi naravno ako ste tako dogovorili i odabrali, isto možete dobiti, odnosno već ste dobili vjerojatno i u tiskanom obliku i godišnji izvedbeni kurikulum i same pripreme, ali budući je ovako puno jednostavnije i praktičnije imati ga u digitalnom obliku, u obliku Worda, gdje vi možete ući u sam taj dokument. Ukoliko želite, možete nešto promijeniti, doraditi, prebaciti, a ono što je izvrsno je da naša sama aplikacija Asistent daje mogućnost da unutar nje isto tako prebacujete pripreme, odnosno mijenjate njihov raspored, čak ih duplicirate, znači mijenjate se i apsolutno prilagođavate onako načinu kako vi radite. Evo ja ću samo baciti malo pogled na chat da vidim, ja sam se malo zapričala, da vidim zapravo jel me dobro čujete i vidite.
Mislim da je sve u redu, niko ništa nije javio. Evo, da vidimo, čujemo se, čujemo. I krenula bih onda redom dalje. Ovdje znam da sve u redu. Evo, hvala vam, Vanja. Znam da ste već sigurno pogledali godišnje izvedbene kurikulume, neke materijale, jer smo ih mi već krajem zapravo 6. mjeseca bili podigli i učinili ih dostupnima, ali čisto za jedan mali podsjetnik, ostavili smo zapravo u toj tablici neke osnovne stvari. Znači, raspisan je naravno broj sati u mjesecu, koji su to sadržaji potrebni za ostvarivanje odgojno-obrazovnih ishoda, koje su domene, koje su odgojno-obrazovni ishodi, razreda samih odgojno-obrazovnih ishoda, očekivanja među predmet, odgojno-obrazovne očekivanja među predmetnih tema, ali u ovoj zadnjoj rubrici na samom kraju nalaze se dijelovi udžbeničkog kompleta. Ovdje smo ovim nekim kraticama, kao što su U za udžbenik, RB za radnu bilježnicu, ZZ za zbirku zadataka. Kasnije ćete možda naići na kraticu ZZV, kako mi kažemo, zadaci za vrednovanje učeničkih postignuća. A evo, isto smo vam nekako tu istaknuli i prema našem vremeniku kada bi se mogla pisati koja pisana provjera. Znači, to ćemo nekako shvatiti kao samo nekakav prijedlog. Osim ovog godišnjeg izvedbenog kurikuluma, koji je, kažem, klasičan i na kojeg ste već dobro naučeni, unazad, evo, sad već, ja mislim, i 2 godine, mi smo za vas pripremili još jednu vrstu, odnosno još 2 vrste godišnjeg izvedbenog kurikuluma. Jedan je ovaj 3 u 1, godišnji plus mjesečni plus pripreme, koji nam zapravo daje mogućnost da i u trenutku kada niste online, možete doći do svih materijala koji su vam potrebni za planiranje nastave. Taj godišnji izvedbeni kurikulum, evo sad se upravo otvara, također ima ovu mogućnost da kad kliknete ovo omogući uređivanje, da možete ući u Word dokument, da si možete nešto eventualno prilagoditi. Ovdje su zapravo raspisane, znači, domene, odgojno-obrazovni ishodi, odgojno-obrazovna očekivanja, međupredmetne teme, ali isto tako ovdje sa strane imate raspisan i sadržaj koji se odnosi za pojedini mjesec. Na samom vrhu možete primijetiti ovu jednu ikonicu Word dokumenta mjesečnog jednog plana, pa ću ja ovako kliknuti na nju, znači dvoklikom ju otvaramo. I nakon što se ona otvori, ući ćemo u mjesečni plan, znači u mjesečni kurikulum za mjesec studeni, gdje ćete onda opet primijetiti ove male ikonice za same pripreme i klikom na njih otvoriti si točno određenu pripremu koja vam je najviše sad u ovom trenutku potrebna. U njoj smo ponovo istaknuli, na primjer, linkove da možete doći direktno na dodatne digitalne sadržaje. Imamo uvijek plan ploče i još neke druge istaknute stvari, ali evo ja ću sada kad se vratim u onu mapu pripreme pokazati onda malo detaljnije. Izaći ću sada iz ovog godišnjeg kurikuluma 3 u 1 i pokazati da još osim toga, naravno, imamo i godišnji kurikulum za e-dnevnik koji smo isto tako osmislili i pripremili za vas kako biste mogli lakše, na primjer, samo sebi povući i skopirati određene elemente i prelijepiti ih u svoj e-dnevnik. Ono što je novo od ove školske godine, a kažem, ponovo smo vas jako, jako pažljivo osluškivali, jest ovaj gig sa svim predmetima. Imali smo ga i prošle godine u malo drugačijem obliku, a sada smo zapravo pripremili gig za sve predmete u ova 2 oblika. Jedan je u obliku Word dokumenta, a drugi je u obliku PDF-a. Znači, ukoliko ga pogledate, vidite da je sve u redu, da vam odgovaraju ti sadržaji. Možete ga samo preuzeti kao PDF, a ukoliko želite nešto intervenirati, kliknut ćete na ovo omogući uređivanje i jednostavno ući u sam dokument i nešto si još dodatno istaknuti.
Na samom kraju, evo ja sad malo scrollam, malo plešem po ovom dokumentu, osim naravno što su tu sadržaje ispisani za svaki predmet, ne samo za prirodu i društvo, hrvatski jezik i matematiku, nego i za odgojne predmete, likovnu kulturu, glazbenu i tjelesnu i zdravstvenu kulturu. Raspisani su naravno odgojno-obrazovni ishodi, ali na samom kraju pojedinog tog dokumenta, odnosno za sadržaja za pojedini mjesec, nalaze se raspisane i međupredmetne teme. Tako da možete se poslužiti i tim sadržajem. I sad dolazimo do onog dijela o kojem smo razgovarali prije, a to jesu pripreme. Znači, također ovu mapicu pripreme možete preuzeti na dva načina. Znači, da prvo preuzmete apsolutno sve pripreme odjednom ili da stisnete na ovu malu ikonicu, prikaži popis, malo pogledate koja priprema vam nekako najviše je potrebna ili odgovara i odlučite možete preuzeti samo jednu pripremu. Evo ja ću otići na jednu od ovih prvih priprava, preuzeti ju, omogućit ću se uređivanje za svaki slučaj i pogledati što se ovdje nalazi. Kada smo razmišljali još prije, evo sad već nekoliko godina, o samom obrascu pisanih priprava, nekako i evo moje kolegice i same redakcije, a i naši autori, suradnici, znači učitelji koji zaista svakodnevno rade s učenicima i znaju što je najbitnije, najvažnije, što im treba biti zabilježeno u samom tom obrascu, dogovorili smo strukturu kako bi taj obrazac trebao izgledati. Tako za svaki naš predmet, obrazac pisane priprave na prvi pogled je zapravo vrlo identičan iz razloga što smo željeli da ova glava pisane pripreme bude uvijek ujednačena, naravno poštujući specifičnosti svakog nastavnog predmeta. Tako je ovdje, osim ovih osnovnih nekih podataka, naveden zapravo koji je to nastavni sat, radi li se o domenu, odnosno o konceptu, ovisno o predmetu, raspisani su ishodi, razrada ishoda, znači napisana je i šifra i znači, ta rečenica koja opisuje zapravo razradu ishoda, raspisane su međupredmetne teme, međupredmetna povezanost istaknuta, isto tako uvijek je navedeno i vrednovanje i to ovako doslovno koja se sve vrednovanja spominju unutar samog tog nastavnog sata i kojim ćemo se materijalima služiti. Zatim su navedene metode učenja i poučavanja, nastavna sredstva i pomagala, te nakon nekakvog prijedloga mjesta izvođenja i same literature kreće se s tijekom nastavnog sata. Ovdje smo željeli smo nekako izaći u susret i onim učiteljima koji su već iskusni, kojima je dovoljno da bace samo pogled na tu pripravu, već znaju što će zapravo raditi, da oni iz nje izvuku samo nekakve prijedloge ili nekakve ideje, kao nekakav mali receptić, pa će možda još doći do neke druge zapravo ideje ili će ih motivirati da oni slože još neke druge materijale ili neke druge prijedloge. A opet da taj obrazac priprave bude zadovoljavajući za one učitelje koji su tek sada počeli raditi, kojima je potrebna nekako malo jača struktura i usmjeravanje u uvođenju u sam nastavni sat. Tako smo mi ovdje sa strane u ovoj rubrici trajanje predvidjeli i samo trajanje svake pojedine etape nastavnog sata. Detaljno smo raspisali određene etape kao što su ovdje na primjer raspisan uvodni dio nastavnog sata, kako ćemo učenike motivirati, što ćemo zapravo raditi detaljno, kojim materijalima ćemo se služiti. Naravno, ovdje smo vodili brigu ne samo o sadržajima koji se nalaze u našim tiskanim materijalima, u udžbeniku, u radnoj bilježnici, zbirci zadataka, nastavnim listićima, čak i u zadacima za vrednovanje učeničkih postignuća, nego smo željeli naglasak staviti i na mogućnost korištenja sadržaja koje se nalaze u našim DDS-ovima, odnosno dodatnim digitalnim sadržajima, tako da smo te prijedloge raspisali isto tako i ovdje. Isto tako smo vrlo detaljno raspisali i sadržaje koje se odnose na središnji dio sata, bilo o tome radili se o spoznavanju novih nastavnih sadržaja ili ponavljanju i uvježbavanju i na kraju naravno sadržaje koje se odnose na završni dio, odnosno nekako na vrednovanje onog što je usvojeno na samom ovom satu.
Za one učitelje kojima nekako više odgovara da samo bace pogled na ove naše prijedloge, posložili smo zapravo i tu strukturu cijelog sata na način kroz nastavne aktivnosti. Tako da smo raspisali vrlo kratko i sažeto aktivnosti učitelja, koje su to aktivnosti učenika i znači iskusnom učitelju je zaista dovoljno da malo samo baci pogled na ove raspisane sadržaje, već zna u kojem pravcu će krenuti i kako će izgledati njegov nastavni sat. Dali smo uvijek prijedlog za domaći uradak, za domaću zadaću, kojim sadržajima će se služiti nekim dodatnim, kada se usmjeri na nekakve dodatne zadatke, bilo da je to istraživački ili neki problemski rad, kako će zapravo se izvršiti prilagodba za učenike s teškoćama, usmjeriti ih koje možda od ponuđenih materijala mi preporučujemo da se koriste za te učenike i koje bi bile aktivnosti za rad s darovitim učenicima. Naravno, tu je opet i poveznica koja direktno vodi na dodatni digitalni sadržaj, raspisan plan ploče i prilozi uz pojedinu pripremu. Ovdje je to, na primjer, listić za samoprocjenu s ovim našim ljestvicama, ili kako mi to kažemo, ovisno o dijelu Lijepe naše, su to lojtrice ili neki su rekli skale. Znači, tu smo se nekako vodili time da uvijek u tim našim karticama, odnosno listićima, budu sadržaji koji se odnose i naravno i na samu nastavne sadržaje matematike, ali i na razvijanje nekih socijalnih vještina, pa neke od tih kartica možete isto tako iskoristiti i u drugim nastavnim predmetima. I na primjer, ovdje još su neki od dodataka izlazne kartice i na primjer listić za učenike koji već pokazuju darovitost. Odnosno, možda ih više nekako privlači matematika, brži su spretniji, brže završavaju svoje zadatke, pa ćemo im nekako onda ponuditi i te sadržaje. Na taj način smo zapravo pripremili pripreme za svaki nastavni sat, a za ovu školsku godinu, evo ja sam malo scrollom da vidite koliko ima tih sadržaja, mi smo predvidjeli da osim onih obveznih 140 nastavnih sati matematike, ponudimo još sadržaja za 144. Opet kažem, to ovisi o tome kako ćete se vi planirati zapravo, hoće li doći neki izlet ovdje u pitanje, nadamo se da će ove godine biti puno više, neka izvan učionička nastava, kada će se slaviti dan škole, uvijek možete promijeniti raspored, odnosno redoslijed tih nastavnih jedinica, neku maknuti, izbrisati, služit će se zapravo našom aplikacijom Asistent, gdje ćete onda maksimalno moći prilagoditi sve sadržaje koje su vam ovdje ponuđeni. Ovdje možete vidjeti, evo sad baš gledam ispred sebe na ekranu, ponudili smo naravno i pripreme i materijale koje se odnose i na projekte. Ponuđeno uvijek nekoliko projekata tijekom školske godine, a vi onda možete odlučiti hoćete li ih iskoristiti ili će vas oni možda potaknuti da osmislite neki svoj vlastiti projekt. Ako to učinite, onda bi nam bilo jako drago da nam se isto tako obratite, da nam pošaljete svoje materijale, napišete članak za školski portal i s veseljem ćemo onda podijeliti vaše uratke s ostalim učiteljima i nadamo se motivirati ih da stvaraju i neke nove sadržaje. Evo, osim ovih priprema, naravno da smo pripremili naši vrijedni autori i suradnici i planove ploča koje također ovdje možete preuzeti. Evo, bila sam, mislim, sada na deseticama, pa sad ću otvoriti neki drugi plan ploče. Osim što se plan ploče nalazi i ovdje u podršci učitelju, on se nalazi isto tako i i unutar dodatnih digitalnih sadržaja. Jednako kao što smo ih iskoristili, znači i PowerPoint prezentacije. Zaista se iznimno vrijednim pokazalo što se ti sadržaji nalaze na našoj e-sferi, odnosno u dodatnim digitalnim sadržajima, pa onda i učenici mogu znači isto tako pristupiti kroz dodatni digitalni sadržaj
kroz rubriku koju ću pokazati malo kasnije, e-učionica, mogu doći do ovih materijala. Evo, ja sad neću skroz otvoriti ovu prezentaciju, ali čisto da vidite kako smo zaista vrlo detaljno, studiozno i metodički pazili smo točno da svaka prezentacija bude osmišljena kako treba, da se učenike zaista jednostavno vodi do generalizacije i da im te prezentacije pomognu onda u boljem usvajanju nastavnih sadržaja. Evo, sad ću zatvoriti prezentacije i povidjeti što se još nalazi na našoj e-sferi. Evo, kartice za samoprocjenu. Evo, otvorit ćemo neku. Evo, isto tako brojevi do 100. Koji isto tako možete iskoristiti na satovima matematike. Evo, vidite koliko ih ovdje ima. Možete uvijek odabrati onu koja vam najviše odgovara. I nešto što smo isto tako osluškivali vaše želje i potrebe, a to su sadržaji za dopunsku i dodatnu nastavu. Tako, na primjer, u ovoj rubrici listići za dopunsku nastavu, osim samih listića, nalaze se i već raspisani godišnji izvedbeni kurikulum za dopunsku nastavu. Tako, na primjer, uz udžbeničku seriju Moj sretni broj stavili smo dvije vrste godišnjeg izvedbenog kurikuluma. Jedan jest vezan uz univerzalne listiće za dopunsku nastavu. Znači, uvijek možete ovdje ući i dodatno urediti taj dokument. Ja ću samo pokazati kako to izgleda. Znači, u svakom mjesecu smo predvidjeli zapravo koji su to sadržaji kojima se možete poslužiti. A listići koji su pridruženi tom geeku, odnosno prema kojem je taj geek pisan, nalaze se ovdje. Znači, oni su ovako pod ovim rednim brojevima. Ja ću sad otvoriti prvi listić. Evo, primjer. Ovaj listići su pisani zapravo prema samim ishodima. Možete ih preuzeti i iskoristiti, na primjer, za učenike kojima je potreban dopunski rad. Osim toga, mi smo, naravno, ako želite detaljnije saznati o samim listićima, preuzet ćete se ili povjeriti u ovaj sadržaj. A osim tih univerzalnih listića, uz udžbeničku seriju Moj sretni broj, stavili smo vam kao mogućnost da preuzmete i listiće koji su rađeni uz udžbeničku seriju Moj sretni broj, koji su ovako napravljeni u PDF-u. Znači, preuzmete PDF i možete si isprintati. Ovdje ste vjerojatno primijetili da univerzalni listići su napravljeni na način da mogu funkcionirati u crno-bijeloj varijanti, znači da ih možete isprintati uz minimalno, odnosno nikakvo korištenje boje, dok, na primjer, ovi originalni Moj sretni broj listići, znači, su napravljeni u ovom obliku. Naravno, i uz te listiće isto tako imamo i godišnji izvedbeni kurikulum koji je raspisan onda vrlo detaljno prema njima. Evo, ću sad otvoriti tu tablicu. Znači, imate i tu mogućnost da koristite jedne ili druge listiće kako vam više odgovara. Evo, osim listića za dopunsku nastavu, spomenula sam da uz matematiku naravno imamo i listiće za dodatnu nastavu matematike. Tim listićima se možete služiti ne samo za dodatnu nastavu, nego možda i za one učenike, evo ću sad malo otići dolje da vidite koliko ih ima, koji pokazuju nekako više sklonost i volju zapravo za matematiku, za neke osjećaju da mogu zapravo više i žele raditi više, možete mi isprintati jedan takav listić. I na isti način smo zapravo složili i materijale za dodatnu nastavu, kao što sam malo prije pričala za dopunsku. Znači, imate klasične listiće koje su napravljeni u ovom obliku, koji su rađeni prema, ajmo reći, nekako univerzalno, koje onda možete preuzeti i isprintati uz njih.
je napravljen i godišnji izvedbeni kurikulum. Evo, ja ću se samo malo spustiti ovdje dolje. Evo ga. Znači, preuzet ćete taj Word dokument ako se odlučite za tu vrstu listića i jednostavno već prema sadržajima kako su predviđeni za koji mjesec vidjeti koji zapravo listić odgovara kojim sadržajima i time se voditi. Ali ukoliko želite, možete također uzeti i ovu mogućnost u obzir da isprintate listiće koji su rađeni uz udžbeničku seriju Moj sretni broj. Preuzmete ih i ponudite ih svojim učenicima, a naravno da onda uz to smo predvidjeli i rješenja tih listića i naravno godišnji izvedbeni kurikulum koji je rađen prema tim nastavnim listićima. Evo, ovo je prijedlog godišnjeg izvedbenog kurikuluma koji se vi onda možete ovako preuzeti i poslužiti se i time. Ja ću sad samo malo poviriti, vidim da dok ja ovdje pričam i otvaram mape, da zapravo dobivamo neke informacije. Evo, već vi međusobno zapravo si razgovarate. Evo, kolegica Dijana odgovara. Hvala, Dijana. Neki su nam komentirali u vezi materijala za nastavu prirode i društva. Postoji zaista mnogo materijala koje se odnose za prirodu i društvo. Postoje nastavni listići, evo rekla je kolegica Dijana, koji se mogu upotrijebiti. Postoje i one bogate kutije za istraživačku nastavu gdje također ima dodatnih sadržaja. Unutar samih dodatnih digitalnih sadržaja prirode i društva, ja sad malo skačem s matematike na prirodu i društvo, također možete preuzeti mnogo materijala koje se daju iskoristiti i za rad s darovitim učenicima. Tako da niti u nastavi prirode i društva neće biti zanemareni oni učenici koji žele, znaju i mogu više. Ali ja ću se sada ipak malo vratiti na matematiku. Da pokažem što je to što smo novo pripremili za ovu školsku godinu, a opet kažem, nekako smo slušali što vi zapravo želite i što vam je potrebno. U zadnje vrijeme dosta slušamo od učitelja koliko su veliki izazovi stavljeni pred njih i pred roditelje, naravno u radu s učenicima s teškoćama, pa smo željeli maksimalno izaći koliko god možemo u susret i ovdje smo zapravo iz naših priprema složili jedan presjek materijala, listića koje možete onda preuzeti i iskoristiti u radu s učenicima s teškoćama. Znači, ti listići su ciljano napravljeni, evo ja ću otvoriti desetice, vrtimo se danas oko njih, za učenike s teškoćama. Ponovo su napravljeni u obliku Word dokumenta kako biste ipak mogli ući unutra, prema potrebi možda intervenirati, ako želite možda dodatno razrahliti sadržaj, iako kažem zaista uz naši autori u suradnju i pedagoga i defektologa i drugih stručnih suradnika osmislili su ove listiće za učenike s teškoćama i vjerujem da će se pokazati kao velika pomoć u radu. Tih listića, evo, pokazat ću koliko ima. I evo, uvijek možete se nekako usmjeriti, zaista ih ima dovoljno. Ponekad učenicima je dovoljno da riješe jedan zadatak, već ovisno o tome koja je vrst teškoće ili kombinacija određenih teškoća koje učenici imaju. Osim toga, naravno, ne smijemo nikad zapostaviti niti darovite. Kao što smo rekli da imamo i listiće za dodatnu nastavu, novost je da od ove školske godine imamo materijale i za rad s darovitim učenicima. Tako da, isto tako, dodatno smo još razradili sadržaje koji su se nalazili u samim pripravama, te smo ovdje, evo ja ću sad kliknuti na bilo koji listić, pripremili i te materijale, gdje onda možete ponovo ući u određeni listić, preuzeti cijelu mapicu ili nešto i, kažem, poslužiti se s tim listićima u radu sa učenicima koji pokazuju matematičku darovitost.
Uvijek vam je mogućnost da možete preuzeti cijelu mapu ili jednostavno otvoriti i ići korak po korak. Osim toga, ovdje smo isto tako izvukli još nekakve ovako zgodne male sadržaje. Ovdje su vam mapica, neću sad otvarati jer će biti malo previše vremena, vidim sada da je zipana, ali evo otvorit ću ovaj jedan listić koji možete preuzeti iz režije boji, odmah vidite o čemu se radi, gdje biste ga mogli zapravo najviše nekako iskoristiti. Tih listića dosta ima i u samim dodatnim digitalnim sadržajima. Mi smo ih dosta nekako isprepleli unutar tih naših rubrika. Gledali smo da učenici ne samo da imaju dostupne interaktivne digitalne sadržaje, nego uvijek da ih vodimo na to da rade nešto rukama, da promišljaju, da izrezuju, da boje, da crtaju i da ih na taj način usmjeravamo da razvijaju nekako svoje razmišljanje i da budu što bolji u razvijanju svojih matematičkih vještina. Ne smijemo nikako zanemariti ni podršku zadataka za vrednovanje učeničkih postignuća, pa evo već sada prije samog početka školske godine mi smo osigurali da vi već sada možete preuzeti inicijalno i A i B skupinu, znači listić Moj sretni broj, odnosno zadatke za vrednovanje. Znači da jednostavno imate već spremnu, iako vjerujem da ćete naručiti zadatke za vrednovanje, ali ovdje evo vas već čekaju. Ovo je tablica koju zaista svi jako hvale. Moj sretni broj je bio nekako pionir u ovakvim materijalima, tako da evo ovdje imamo tablicu s razredom ishoda gdje vrlo lako onda možemo procijeniti kako je zapravo učenik usvojio i u kojem stupnju određene sadržaje. Naravno možemo preuzeti A i B skupinu i ovdje smo stavili i mogućnost preuzimanja C skupine, isto tako zadataka za vrednovanje, za učenike s teškoćama. Naravno rješenja koje se nalaze isto tako u obliku PDF-a, ali htjela sam reći da ovdje smo stavili i da osim, bolje da to tako kažem, da ukoliko ste, na primjer, prelistali zadatke za vrednovanje Moj sretni broj, pa kasnije i matematičku mrežu, da imate još jednu mogućnost, a to su, na primjer, zadaci za vrednovanje koji su pisani prema ishodima pod nazivom matematika. Znači, ti zadaci za vrednovanje pripremljeni su na način da nisu vezani niti uz jednu udžbeničku seriju. Pripremili su ih naše autorice Vanja Kani i Goranka Adamović, gdje onda učitelji koji naruče zadatke za vrednovanje pod nazivom matematika imaju mogućnost da iz ove mape preuzmu zapravo listiće koje će učenicima pomoći da na neki način bolje uvježbaju nastavne sadržaje matematike u drugom razredu. Evo ja malo prolazim sad dok pričam kroz te listiće i da onda puno jednostavnije, brže i lakše, kažem, u svoje matematičke sadržaje uspješnije riješe zadatke za vrednovanje. Znači, to je isto tako jedna mogućnost ponovo izbora samih materijala. Osim toga, ovdje bih još svakako istaknula raspisane kriterije vrednovanja koje su podignuti ponovo u podršci svake naše udžbeničke serije. Ovdje ću pokazati kako to izgleda u matematici. Znači, ponovo imamo mogućnost uređivanja. Raspisani su odgojno-obrazovni ishodi, razrada ishoda, koji su to sadržaji i koje su zapravo same razine usvojenosti odgojno-obrazovnih ishoda. Znači, tablica je vrlo pregledna i jednostavna, lako se može pratiti na koje se pojedine sadržaje uvijek odnosi ova raspisane razine usvojenosti i nekako vam onda mogu pomoći u lakšem planiranju, odnosno kasnije i praćenju samog nekako napretka učenika. Ponovo za učitelje koji se nekako više vode aktivnostima. Ovdje smo pripremili i za matematiku raspisane odgojno-obrazovne ishode nastavnih aktivnosti. Naravno, uz primjere, odnosno recepturu kako se to zapravo radi. To je vrlo jednostavno opisano.
Ja sam pozorno slušala i kolegicu Slavenku koja je vrlo, vrlo detaljno na ovom našem prvom webinaru ispričala zapravo sve kako se to radi i na sadržajima prirode i društva. Evo ovdje ću pokazati onda samo ovu tablicu odgojno-obrazovnih ishoda nastavnih aktivnosti koje smo vam pripremili i za matematiku. Naravno, kažem, pripremljeno je to i za hrvatski jezik i za prirodu i društvo, tako da te sadržaje onda možete, te tablice možete onda zaista koristiti. Vjerujem da će vam puno pomoći u radu. Osim toga, još imamo mogućnost preuzimanja cjelovitih PDF-ova, rješenja radnih bilježnica, rješenja zadataka iz udžbenika, rješenja zbirke zadataka. Evo ja sad neću otvarati sve, otvorit ću na primjer samo ovako iz udžbenika. Čisto da pokažem da imate i tu mogućnost. Evo malo ću si ovako pomoći tu sa strane da se malo ubrzam, da pokažem kako to izgleda. Evo ga. Znači kako izgleda kada smo unijeli zapravo rješenja u sami udžbenik, radnu bilježnicu i zbirku zadataka. A kasnije ću vam pokazati kako to izgleda kada samo na udaljenosti jednog klika dođete do svih potrebnih rješenja. Ovdje za moj sretni broj također imate mogućnost dodatnih nekoliko radnih listića koje možete iskoristiti na kraju školske godine. Ja ću otvoriti ovu varijantu s rješenjima, da odmah vidite da imamo i to. Znači, nekako smo predvidjeli ako postoji mogućnost da imamo onaj plus 1, 2, 3 ili 4 sata matematike, da znate da imate sadržaje koje su predviđeni i za to. Naravno, evo ovdje odmah i s rješenjima i da možete odabrati koji od tih listića želite koristiti. I iako najčešće učitelji kažu da možda i to nije tako neophodno, uvijek jedan manji dio kaže, ajde, bolje bi bilo da imamo i nekakav, ajmo reći, usmjerivač ili pokazatelj kako zapravo možemo složiti vremenik vrednovanja. Znači, nećemo se možda voditi strogo time, ali možda ćemo sebi malo prilagoditi ili vidjeti gdje bi nama najviše odgovaralo da se provedu zapravo pisane provjere znanja. Kažem, iako u samoj našoj aplikaciji Asistent, onda uvijek imate mogućnost da nekako možete to ponovo prilagoditi apsolutno svom rasporedu i svom razredu. Evo, ja sam sada vrlo detaljno prošla kroz ovu podršku. I sada mi je ostalo da vam pokažem ove naše listalice i na koji način smo zapravo isprepleli dva velika projekta kojim smo se vodili ovu prošlu školsku godinu. Znači, jedan od tih projekata je bio da vam pripremimo za svaki udžbenik, pa tako i za udžbenik matematike Moj sretni broj, jednu ovakvu listalicu s ovim dodatnim rubnicama, gdje na prvoj stranici imate mogućnost po ovom jednom brzom izborniku doći do onih sadržaja koje su učitelji procijenili da su im najviše potrebni, najpotrebniji. Znači, ovdje jednim klikom možete preuzeti godišnji izvedbeni kurikulum, rješenja udžbenika koja sam malo prije pokazala, rješenja radne bilježnice, zbirke zadataka, možda zadataka za vrednovanje, kako da dođete najbrže do udžbenika za pomoć učenju ili radne bilježnice. Osim tog brzog menija, kad ovako otvorimo sadržaj samog udžbenika, možete vidjeti koja je koncepcija svakog pojedinog udžbenika. A ono što je specifično za udžbenik Moj sretni broj jest da već na samom početku s ovakvom jednom duplericom ili dvolesnicom učenike usmjeravamo u to da sami saznaju što će i kako učiti iz pojedinog udžbenika, radne bilježnice ili zbirke zadataka. To nam je nekako dobra tema za razgovor s našim roditeljima na prvom roditeljskom sastanku, gdje ćemo im onda pokazati kako zapravo njihovi učenici s nama razgovaraju, na što ih upozoravamo, kako će si možda bilježiti zadaću, kako će saznati od svoje djece zapravo što su oni na satu radili, da ne bude ono što smo radili u školi ništa. Znači, uvijek će roditelj biti vrlo detaljno upućen
što je učenik, što je njegovo dijete taj dan radilo na nastavnom satu. Tako će, na primjer, kad prođu kroz ovu dvolisnicu, usmjerit ćemo ih na to da postoje stranice u ovom udžbeniku koji ih upućuju na to što će sve učiti na nastavi matematike u nekom periodu. Znači, ovdje su na jedan vrlo jednostavan način raspisani ishodi, odnosno ono što učenik treba usvojiti, da će uvijek iz naslova naučiti ono što trebaju, doznati što će učiti na jednom satu. Pokazat ćemo im što znači koja rubrika unutar samog udžbenika, što se odnosi zapravo na usvajanje novih sadržaja, što je onako što mi kažemo generalizacija, odnosno što je ono bitno što će naučiti na pojedinom nastavnom satu. I ova druga strana dvolisnice u samom udžbeniku, gdje će onda biti usmjereni na ponavljanje, uvježbavanje, i čak ovi zadnji zadaci su nekako uvijek još malo, mi kažemo, jači i teži, gdje onda dobijemo povratnu informaciju kako su oni usvojili nove nastavne sadržaje. Na kraju određene cjeline nalazi se sadržaj pod nazivom Sada znam, gdje onda mi vrlo jednostavno upućujemo učenike na to da na neki način procijene svoje znanje. Znači, učenici će riješiti te zadatke i odmah će unutar ove male tablice vidjeti zapravo što su i kako usvojili, što su naučili, što je izvrsna povratna informacija ne samo nama, nego i roditeljima. Ovdje, kad malo prolistam udžbenik, sa strane vidite da smo stavili male ikonice do onih sadržaja koje su učitelji procijenili da su najbitniji. Naprimjer, ovdje pritiskom samo jednog klika dolazimo direktno do priprave. Isto tako možemo doći do prezentacije. Evo, ja ću samo malo lako proći kroz nju. Do plana ploče. Klikom na ovu ikonicu udžbenika za pomoć u učenju otvorit će se identičan naslov u samom udžbeniku za pomoć u učenju. Ovdje bih iskoristila priliku i samo htjela naglasiti da svaka naša udžbenička serija ima udžbenike i radne bilježnice za pomoć u učenju, koji na prvi pogled, kad pogledate njihove naslovnice, po ničem ne odudaraju od udžbenika radne bilježnice za redovnu nastavu. Promjena se nalazi između korica, odnosno nastavni sadržaj koji se nalaze na jednoj duplerici ili na nekoliko stranica u drugim nastavnim predmetima je vrlo, vrlo razrahljenja. Mi to kažemo onako, prorijeđeni su sadržaj, smanjen je opseg zadataka. Čak smo išli do toga da smo promijenili font u font koji su nam preporučili stručni suradnici, pedagozi, logopedi, defektolozi, da on bude lako čitljiv. Povećali smo prored između rečenica, odnosno zadataka uputa, povećali smo ilustracije, boja tog udžbenika, znači podloge nije bijela kako ne bi blještala i smetala čitanju onim učenicima koji imaju određenih teškoća s vidom, nego smo odabrali jednu ovakvu, vam reći, kremastu podlogu koja se ne reflektira, kako bi to čitanje onda bilo što jednostavnije. Evo, ja ću sada prolistati samo nekoliko stranica i vratiti se zapravo u ovu originalnu našu listalicu. Ovdje možete direktno, opet ovisno o nastavnoj jedinici, doći ili do radne bilježnice ili do zbirke zadataka. Ponovo na toj stranici koja je vezana uz tu nastavnu jedinicu. Sada bih iskoristila priliku da kažem koji je to drugi projekt. Znači, jedan projekt smo rekli da je ovaj udžbenik sa rubnicama. Sad dok se nalazim u zbirci zadataka, usmjerila bih vas da pogledate dolje na ove plave ikonice koje ja mogu ovako klikom uključiti ili isključiti. A taj drugi projekt je zapravo, mi ga zovemo od milja rješenja na klik. Znači, svi naši udžbenici, radne bilježnice, zbirke zadataka u ovom obliku su, znači, riješeni, dostupna su njihova rješenja koje možete ovako jednim klikom pokrenuti i, na primjer, projecirati učenicima da oni provjere svoja rješenja ili da se vama možda lakša
ta provjera, ali isto imate mogućnost da ju i isključite. Postoji mogućnost da dvoklikom povećate, odnosno pratite na normalnu veličinu te listalice i evo uvijek će vam se pojaviti ta opcija, znači da ili uključite ili isključite tu mogućnost samih rješenja. Ja ću se ponovo vratiti na listalicu, pokazati kako smo ovdje još dodali neke stvari, kao što su na primjer ove izlazne kartice. Ili, na primjer, ove kartice za samo procjenu. Znači, uvijek smo nekako gledali da vam budu dostupni svi materijali. Vaši učenici dodatnim digitalnim sadržajima pristupaju, to su već objasnile moje kolegice, skeniranjem ove naše munjice, ovog koda koji se nalazi uz naslov svake udžbeničke jedinice. I oni su zaista u potpunosti usmjereni, kaže jedna kolegica, jako voli kad zabunom kliknem, pa vide rješenja, jel? I da, naravno, pogotovo ovi veliki četvrtaši, vjerujem da se oni vesele. Ali evo, kad naši učenici, znači, skeniraju ovu našu munjicu, doći će do dodatnog digitalnog sadržaja. Mi možemo pristupiti na ovoj listalici ovako klikom kao što sam ja to napravila ili pokazat ću vam kad izađemo iz listalice kako još možete pristupiti do svakog dodatnog digitalnog sadržaja. Kad se nalazimo znači, u rubrikama, možemo ovako malo pogledati što ovdje ima, osim znači, kartica za samu procjenu, određenih zadataka koje možemo preuzeti. Ako dođemo u rubriku e-učionica, vodit ćemo da preuzmu na primjer prezentaciju, imat će snimljene nekakve, na primjer, zadatke ili pjesmice ili pitanja, zadatke koje su vezani uz galeriju slika, interaktivne zadatke, zaista mnogo toga između čega vi birate što ćete na pojedinom nastavnom satu raditi. Na primjer, hoćete li pokrenuti ovako jednu provjericu, ili ćete odabrati neku drugu zapravo aktivnost. I sve naše udžbeničke serije zapravo u dodatnim digitalnim sadržajima imaju ovu rubriku Zabavni puta koja je nekako najdraža našim učenicima, gdje onda kroz ovako jednu zgodnu igru rješavaju zadatke, a mi na neki način i provjeravamo usvojenost tih nastavnih sadržaja. Kad se nalazimo na e-sferi, imamo mogućnost da ovdje pritiskom na ovu ikonicu sadržaj opet vidimo, idemo direktno iz jedne udžbeničke jedinice u drugu. Pa, na primjer, sada iz ove jedinice desetice mogu otići, na primjer, ove ostale brojeve do 100 automatski ih ovdje promijeniti ili se mogu spustiti ovdje skroz dolje, ja sad idem polako. I, na primjer, ponovo se vratiti na desetice ili u drugom smjeru otići opet jednu lekciju nazad. Ako kliknem na ovu ikonicu A, mogu povećati, na primjer, veličinu fonta ili uključiti font za disleksiju. Znači, imam čak i tu mogućnost. Evo, ja ću sada ovo ugasiti i vratiti se jedan korak nazad. Evo, nadam se da ću ući sad u listalicu i izaći iz nje. Da ću lagano pogasiti da ne bi ja izašla iz e-sfere. Rekla sam da za nas učitelje postoji još jedna mogućnost kako da idemo direktno na dodatne digitalne sadržaje. Znači, sada smo bili u rubrici podrška učitelju, bili smo u ovim listalicama, a ovdje gore uz rubriku podrška učitelju nalazi se rubrika udžbeničke jedinice. Kad se nalazimo ovdje, možemo jednim klikom ući direktno u dodatni digitalni sadržaj. Evo, na primjer, sad sam ušla u dodatni digitalni sadržaj udžbeničke jedinice rimske brojke do 12. Pa mogu pogledati što se nalazi u e-učionici, vidjeti koje je to mnoštvo materijala, otvoriti pojmovnik, vidjeti što se nalazi u ovoj rubrici primijeni znanje, znači imamo nekakvu malu provjericu znanja, što je u zabavnom kutku, na koji način možemo provjeriti znanje, napraviti samo vrednovanje ili, na primjer, ono što je jako zgodno,
Pogledati rješenja mozgalica. Znači, u našoj radnoj bilježnici, moj sretni broj 2, nalaze se uvijek mozgalice na kraju sadržaja koji su namijenjeni ponavljanju određene nastavne cjeline. Znači, sadržaja koje smo mi osmislili da se nalaze u jednoj cjelini. Uvijek se na kraju nalaze te mozgalice koje možemo iskoristiti za one učenike koji, na primjer, brže riješe zadatke za vrednovanje, pa možemo ponuditi tu stranicu. A prije te mozgalice, u pravilu u radnoj bilježnici, nalaze se i zadaci po čemu je poznata ova udžbenička serija, a to su zadaci koji se odnose, evo ja ću sada otići na listalicu ravno radne bilježnice, koje se odnose na čitanje s razumijevanjem. Pa, na primjer, sad ćemo vidjeti kako ja znam gdje se one nalaze, nigdje to ne piše. Našla sam mozgalice, idem na ponavljanje, vidim da je to stranica 26. I prije mozgalica nalazi se rubrika Razumijem što čitam. Znači, uvijek je takav koncept. U radnoj bilježnici nalaze se zadaci koji su vezani uz razumijevanje pročitanog u matematici i nakon toga kreću mozgalice. Evo, mislim da sam sada pokazala sve što se tiče udžbenika i podrške vezane uz udžbenik Moj sretni broj. Pa bih sada rado isto tako pokazala koliko bogatstvo i koliko puno materijala su pripremili autori i suradnici udžbeničke serije Matematička mreža. Znači, isto tako, kako bih lakše mogla pronaći kad sljedeći put otvorim e-sferu, kliknut ću i stavit ću si srce kao kraj Matematičke mreže 2, kako bi mi te udžbeničke serije zapravo prvo nekako izašle van čim otvorim e-sferu i ići ću povidjeti što smo to pripremili sve u podršci. Možete vidjeti zapravo kad samo bacite pogled ovako dok ja malo scrollam po ovim sadržajima, da smo se trudili da u sve naše udžbeničke serije imate zaista bogatu podršku, da su nazivi rubrika vrlo jasni, da odmah znate što se nalazi unutar kojih rubrika i da su zapravo materijali uvijek nekako smišljeni i raspoređeni na vrlo sličan način kako bi omogućili vama lakše snalaženje. Tako, znači nakon ove naslovnice Matematička mreža 2, nakon imena autora, ponovo se nalaze listalice koje možete prema svojoj volji otvoriti i pogledati što se nalazi unutra. Znači uz udžbeničku seriju Matematička mreža 2, nju sačinjavaju naravno udžbenik, radna bilježnica, zbirka zadataka, nastavni listići, sve to u tiskanom obliku, zadaci za vrednovanje učeničkih postignuća, naravno, radna bilježnica za pomoć u učenju i udžbenik za pomoć u učenju. A sve to opet možete ovdje pristupiti i putem listalica. U rubrici Podrška učitelju ponovno znači smo pripremili jako bogatu i raznovrsnu podršku za učitelje koji su odabrali raditi po ovoj udžbeničkoj seriji. Postoji mogućnost da se svi ti materijali preuzmu odjednom ili da otvarate zapravo mapicu po mapicu i birate one koji su vam najzgodniji. Sada ću se ja malo ponavljati jer ću proći kroz ovu podršku. Pa nekako, evo, oni učitelji koji su već u prvom razredu radili po našoj seriji Matematička mreža, malo će se podsjetiti kako su ti sadržaji osmišljeni i organizirani. Oni učitelji koji su evo ove godine prvi puta odabrali udžbenik Matematička mreža, vidjet će koliko se lako i jednostavno mogu služiti ovim materijalima. Krenut ću tako od ove tri, odnosno sad četiri vrste godišnjeg izvedbenog kurikuluma i otvorit ću prvo ovaj koji je najjednostavniji, a to je običan ovaj naš godišnji izvedbeni kurikulum. Evo, znači, otvorit ću i pokazati koliko brzo se preuzima. Kad smo otvorili godišnji izvedbeni kurikulum u obliku Word dokumenta, imamo mogućnost da ga uređujemo.
Možemo si ga prilagoditi ili ćemo to napraviti u našoj aplikaciji Asistent, gdje onda imamo mogućnosti promijeniti redoslijed pojedinim nastavnim jedinicama. Možemo ih čak duplicirati, maknuti sa strane, vratiti nazad, ali o tome će nešto kasnije govoriti kolegica Ivana. A evo sada bih samo htjela reći da smo ovdje u zadnjoj ovoj koloni stavljali ovako neke kratice koje se odnose na naslove zapravo radne bilježnice, zbirke zadataka, zadaci za vrednovanje učeničkih postignuća. Istaknuli smo, evo da malo ovako scrollam dolje s mišem, istaknuli smo još neke druge sadržaje na kojim stranicama se ti materijali nalaze. Naravno, ovdje su raspisani ishodi, razrada ishoda i sve ono što nam zapravo treba da bi se mogli što bolje organizirati i osmisliti nastavu nastavne aktivnosti. Osim tog gika, ovdje naravno imamo i mogućnost preuzimanja gika 3 u 1, koji je zapravo godišnji izvedbeni kurikulum iz kojeg kad i nismo online možemo pristupiti ostalim materijalima. Na primjer, kada kliknemo na taj 3 u 1 godišnji, mjesečni i pripreme, malo se sada sporije učitava, on će nas direktno voditi u mjesečni izvedbeni kurikulum iz kojeg ćemo onda jednim klikom moći vrlo jednostavno doći do svake pojedine priprave. Znači, sve će nam biti evo ovako dostupno. Možemo birati mjesec koji nam odgovara. Evo, ja ću sad malo otići niže. Na primjer, u studeni, dvoklikom na ovu ikonicu. Otići ću direktno u mjesečni za mjesec studeni i evo ovako ću otvoriti sad prvu pripravicu do koje sam došla i ući unutra. Već sam ranije govorila o tome da su sve naše, a vjerujem i moje kolegice, da su svi naše pripreme osmišljene na način da taj obrazac bude vrlo jednostavan, da se po njemu mogu nekako ravnati iskusni učitelji i učitelji koji su tek počeli raditi. Pa smo tako, evo malo ću se vratiti samo korak nazad, pa smo tako odlučili zapravo da glava pripreme bude vrlo jednostavna, vrlo jasna, da su raspisane ishodi, razreda ishoda, čak vrednovanja, prijedlozi na koji način ćemo to raditi, a sama razrada tijeka nastavnog sata napisana je na dva načina. Znači, imate mogućnost izabrati ovu klasičnu razradu gdje smo napisali sadržaj koji se odnose na uvodni dio, središnji dio sata, čak smo nekako predvidjeli i trajanje. Do toga, za one druge učitelje kojima više odgovara nekako planiranje prema nastavnim aktivnostima, raspisali smo koje su to aktivnosti učitelja, a koje su zapravo aktivnosti učenika. Isto tako, dali smo prijedloge za domaću zadaću, za neke dodatne problemske ili istraživačke zadatke, na koji način i gdje se nalaze zadaci za učenike s teškoćama ili određene aktivnosti za rad s darovitim učenicima. Naravno, ovdje je i poveznica koja direktno vozi na dodatni digitalni sadržaj, plan ploče i isto tako i prilozi. Evo sad ću samo lagano izaći iz tog gika 3 u 1. Osim tog gika, godišnjeg izvedbenog kurikuluma, stavili smo godišnji kurikulum za e-dnevnik kojeg sad neću otvarati, evo samo ću pokazati da je ovdje, iz kojeg svi možete lagano iskopirati i prilijepiti one elemente koji su vam potrebni za vaš e-dnevnik, ukoliko to želite, imate takvu potrebu. Ono što je novo od ove godine jest da imamo malo drugačiji način složen gig sa svim predmetima. Možete ga preuzeti u obliku PDF-a ili, evo ja ću sad otvoriti PDF, ili u obliku Word dokumenta kako biste mogli onda još nešto dodatno možda intervenirati ili sebi dodatno prilagoditi. A ovdje osim predmeta prirode društva, hrvatskog jezika i matematike stavili smo sadržaje vezane uz likovnu, glazbenu kulturu te tjelesnu zdravstvenu kulturu. A ovako vidite na samom dnu za jedan mjesec nalaze se raspisane i međupredmetne teme. Osim toga, zaista smo se potrudili
i stavili, već to je već bilo, mislim, na kraju 6. mjeseca smo podigli ne samo sve te gigove, nego i sve pripreme za svaki pojedini sat. A nekako smo izračunali ove školske godine da ćemo vam ponuditi, znači, 144 sata za matematiku, gdje smo onda pokušali uklopiti i pojedine projekte. Evo, ovdje smo vam dodatno izvukli iz samog dodatnih digitalnih sadržaja u prilozima gdje se nalaze ti materijali, a onda je na vama zapravo opet odluka hoćete li vi koristiti sve te sadržaje, hoćete li si u asistentu možda promijeniti raspored, redoslijed, nešto maknuti, dodati, ili već na neki drugi način prilagoditi određene sadržaje. Uz pripreme, naravno, ovdje se nalaze raspisani i planovi ploča koji su se pokazali izuzetno korisnim i učenici jako dobro na njih reagiraju. Evo, ja ću otvoriti jedan, na primjer. A osim, osim planova ploča koji se nalaze naravno u sklopu naših dodatnih digitalnih sadržaja, isto tako u ovoj seriji stavili smo i mogućnost da preuzmete i PowerPoint prezentacije i na ovaj, i na ovaj način. Evo, vidite, zaista ih ima puno. Ovako smo ih pobrojali, posložili da ih možete onda jednostavno pretraživati i preuzeti. Uz podršku, znači u samoj podršci udžbenika Matematička mreža 2, osluškujući vaše potrebe tijekom ovih proteklih godina, osmislili smo ovu rubriku listići za dopunsku i listići za dodatnu nastavu, u kojem opet možete preuzeti sve odjednom ili ćete povidjeti što ima unutra. Uz udžbeničku seriju Matematička mreža 2, osmislili smo zapravo univerzalne listiće uz koje smo raspisali i godišnji izvedbeni kurikulum. A ja ću sad samo otvoriti sadržaj da vidite koje su to zapravo matematički sadržaj koji su zastupljeni unutar tih listića. Pa sada, evo, kad izađem iz sadržaja, otvorit ću i godišnji izvedbeni kurikulum. Znači, uvijek smo gledali da imate ovu mogućnost nekako intervencije da ti dokumenti budu editabilni. Uvijek smo raspisali koji se sadržaj nalaze na pojedinom listiću, koji su to zapravo ishodi, i raspisali razredu ishoda i naravno sadržaje međupredmetnih tema. Evo, sad ću izaći van iz listića za dopunsku nastavu. Znači, njime se mogu koristiti i učenici možda koji neće ići na dopunsku nastavu, ali im je možda potrebno još neki dopunski rad ili još neki mali podstrek, neki dodatni zadačić da malo više vježbaju i da onda lakše usvoje pojedine matematičke sadržaje. Opet, za one učenike kojima matematika nekako bolje leži, lakše ide i imaju nekako više sklonosti prema njoj, osmislili smo i listiće za dodatnu nastavu uz naravno raspisan i godišnji izvedbeni kurikulum za dodatnu nastavu, pa ću ga sada odmah i otvoriti. Kažem, opet, vi možete preuzeti sve te materijale odjednom, ali evo, meni je nekako draže da to vama sad direktno otvorim, pa da vi odmah vidite odgovaraju li vam ti materijali, vidite da ima mogućnost da možete nešto sebi još dodatno, kažem, prilagoditi, ali evo, mi smo zaista raspisali jako, jako detaljno što se nalazi na kojem listiću, na što se odnose ti materijali. I otvorit ću čisto ovako, evo, na pamet jedan listić, da vidite kako izgledaju ti materijali. Ovako, ja sad polako lizim kroz listić. Predvidjeli smo da ima dovoljno sadržaja za 35 sati godišnje. Listići su bogati zadacima, tako da nije neophodno da učenici baš uvijek moraju riješiti kompletan listić, jer zadataka ima zaista, zaista puno. Tako da se neki od tih listića mogu opet koristiti i na redovnoj nastavi.
Ovdje, osim što se ti sadržaje nalaze i u dodatnim digitalnim sadržajima, nekako smo izvukli i izlazne kartice da vam budu pri ruci. Složili smo ih ovako po nazivima, da vam bude nekako zgodnije pretraživati, da znate koja se kartica, odnosno koji se listić odnosi na koje sadržaje. Evo, gledali smo da oni budu jednostavni, da budu, ajmo reći, dostupni i razumljivi učenicima i da se onda mogu njima služiti. Osim izlaznih kartica, jedna od zgodnih stvari je što smo vam ovdje i samih dodatnih digitalnih sadržaja iz mape, kasnije ću ja to pokazati kako možete doći preko listalice do tih materijala, izvukli smo prijedloge projekata. Znači, ovako smo izvukli projekte, ali smo uz projekte pripremili i, evo sad ću otvoriti, pisane pripravice koje se odnose na te projekte. One vam mogu poslužiti samo kao nekakva, ajmo reći, ideja kako nešto napraviti, a možete se možda i baš služiti u potpunosti njima ili će vas potaknuti na neku novu ideju. Evo, otvorit ću jedan listić. Osim što se ovdje nalaze listići u dodatnim digitalnim sadržajima, osim ovog listića koji se može i tamo preuzeti, nalaze se još drugačiji zadaci, znači zadaci koji su zadani u galeriji slika, još dodatni neki materijali i neki drugi sadržaj. Evo, ja ću zapamtiti da vam onda to pokažem kad dođemo i na listalicu. Osim toga, u rubrici Zadaci za vrednovanje učeničkih postignuća, već sada na početku školske godine dočekat će vas inicijalni ispiti i A i B. Ja ću sad otvoriti jedan. Znači, A skupina zadataka za provjeru predznanja, koju već ovdje možete preuzeti, iako vjerujem da ste već naručili i zadatke za vrednovanje Matematička mreža 2, ali evo da ih imate ovdje i pri ruci. Osim A i B skupine, ovdje možete preuzeti kompletnu C skupinu zadataka za vrednovanje za učenike s teškoćama, ali nešto što ste nam rekli da bi vam bilo jako zgodno da imate uz zadatke za vrednovanje, a to su ove tablice gdje onda možete pratiti zapravo stupanj usvojenosti ishoda za svaki pojedini ishod koji se nalazi unutar zadataka za vrednovanje. Evo, pripremili smo ih na ovaj način da ih možete onda jednostavno preuzeti i prema potrebi i želji koristiti nakon pisanja pisanih provjera, odnosno zadataka za vrednovanje. Ovdje se naravno nalaze i rješenja zadataka za vrednovanje, ali isto tako za one učitelje koji su možda pogledali i naše zadatke za vrednovanje Matematička mreža i možda i zadatke za vrednovanje Moj sretni broj i nekako se nisu možda u njima pronašli, stavili smo još jednu mogućnost odabira, a to su zadaci za vrednovanje pod nazivom Matematika 2, koje su napisale autorice Vanja Kani i Goranka Adamović, a pisane su doslovno prema ishodima. Osim što postoji mogućnost narudžbe tih zadataka za vrednovanje, ovdje u podršci možete preuzeti listiće koji su osmišljeni baš za te zadatke, gdje će onda učenici rješavati te listiće, na taj način ponavljati, usvajati, utvrđivati zapravo određene nastavne sadržaje i nakon toga onda vrlo jednostavno i lako rješavati zadatke za vrednovanje. Ja ovako sad malo brže prolazim da vidite koliko su ti zadaci raznovrsni, koliko zapravo postoji različitih zadataka, koliko smo se trudili da zaista budu drugačiji i da imate evo mogućnost odabira znači takvih materijala. Osim ovih zadataka za vrednovanje i cjelokupne podrške koja se nalazi u ovoj rubrici, također smo raspisali ishode aktivnosti vezane uz matematičku mrežu. Evo, ja sam već otvorila taj dokument gdje su vam navedeni i primjeri kako se zapravo raspisuju i definiraju
odgojno obrazovni ishodi za svaki predmet, odnosno ishodi nastavnih aktivnosti. Evo, već sam prije rekla i kod mog sretnog broja, ja sam vrlo pažljivo slušala kolegicu Slavenku, vjerujem da ste vi, da ste se već možda i ovim materijalima koristili kad ste bili u prvom razredu, a ovdje vas čeka tablica vezana uz matematičku mrežu 2, gdje su vam raspisane udžbeničke jedinice, odgojno-obrazovni ishodi, ishodi nastavnih aktivnosti, koji su to sadržaji. I kad preuzmete ovu tablicu imate zaista jedan, ja to volim reći, šalbahter, sve na jednom mjestu i ne morate se više misliti gdje se što nalazi i zaista vam je onda sve pri ruci. Osim tih ishoda aktivnosti, još smo pripremili i kriterije vrednovanja, isto tako za matematiku, a oni su osmišljeni i za svaki nastavni predmet. Pa ću još samo pokazati kako izgleda ta tablica. Znači, ispisani su odgojno-obrazovni ishodi, sadržaj na koji se to odnosi, razrada ishoda i razine usvojenosti odgojno-obrazovnih ishoda. I tako onda za svaki ishod. Znači, već vas sve čeka spremno, samo trebate odabrati kojem od tih ponuđenih materijala koji se nalaze u ovoj našoj podršci uz udžbenik Matematička mreža 2 se želite služiti. Evo, zaći ću iz ove tablice i još ću vas samo podsjetiti da osim toga i u obliku PDF-a možete preuzeti rješenja radne bilježnice, rješenja zadataka iz udžbenika i rješenje zbirke zadataka, a onima kojima je to, koji to još uvijek žele, mogu se ovdje poslužiti i vremenikom pisanih provjera gdje onda možete još sebi nešto dodatno eventualno prilagoditi. Evo sad još gledam, još eventualno mogu pokazati ove matematičke igrice i aktivnosti koje također možete preuzeti u obliku ovih malih PowerPointa i možda se poigrati s svojim učenicima. Evo, to je pripremila naša suradnica gdje se nekad nalaze i izlazne kartice, nekad su neki drugi materijali i onda se možete poslužiti još i tim sadržajima. Izaći ću sada iz tog dokumenta van. Kako bih vam pokazala ovako uživo na primjeru jedne listalice našeg udžbenika s rješenjima, što smo to još dodatno pripremili vezano uz udžbeničku seriju Matematička mreža. Kad otvorite ovaj udžbenik koji smo mi stavili u ovako proširenom izdanju sa ovim rubricama sa strane, ovdje na samom početku svakog našeg udžbenika vidite jedan brzi meni gdje možete kliknuti i preuzeti ono što je možda najbitnije za nastavu, kako su nam učitelji rekli. To je godišnji izvedbeni kurikulum, udžbenik, radna bilježnica, zbirka zadataka, odnosno odmah rješenja, zadaci za vrednovanje, odmah pristup na udžbenik pomoć u učenju ili na radnu bilježnicu. A njima možete pristupiti još i na drugačiji način. To ću pokazati malo kasnije. Ovdje već u drugom razredu odlučili smo pokazati učenicima na koji način se može učiti matematika. Znači, kad se služe ovim udžbenikom, a mogu pogledati to i zajedno s roditeljima, na koje sve načine mogu riješiti pojedine zadatke. Znači, mogu razmišljati, igrati se, crtati, razgovarati, pamtiti neke stvari, misaona računati, na koji način rješavati zadatke. A ovo što sam govorila malo prije, pokazat ću i kako možemo preuzeti projekte, odnosno priloge. Vaši učenici će skeniranjem, bilo pametnim telefonom ili tabletom, skenirat će si ovaj kod, a mi ćemo klikom pristupiti tim materijalima i doći do sadržaja koji se kriju iza ove naše munice. Ovdje ćemo imati mogućnost da se preuzmu prilozi, na primjer, a ovdje ćemo pristupiti malim projektnim zadacima. Ovdje su 4 projektna zadatka koje sam malo prije pokazala iz podrške samo u obliku ovih listića priprema, a ovdje možete vidjeti koje smo još sadržaje ponudili. Znači, ponudili smo im da preuzmu listić, da, na primjer, provjere rješenja mozgalica s tih listića. Možete odabrati neki drugi projekt, na primjer, mjerenje vremena. Ponovo imamo mogućnost da preuzmemo listić, da
krenemo na neki, na primjer, članak s našeg školskog portala i naučimo nešto više, znači da istražimo nešto. Da se vratim. Da riješimo neki zadačić koji je ovdje ponuđen, da preuzmemo listić s modelom sata, da malo razgovaramo s učenicima, da ih usmjeravamo na promatranje, na istraživanje i na neke druge sadržaje. I tu su ponuđena naši sljedeća dva projekta, na primjer tjedni raspored i zelena škola. Evo, sam pokazat ću kako to izgleda. Ekologija nam je jako važna, pa onda smo smislili i jedan projekt vezan uz to. Kad se već nalazimo ovdje, onda bih samo podsjetila da ovdje isto tako možete doći na određeni sadržaj i preko ove male tu ikonice, da možete prilagoditi veličinu teksta ili uključiti font za disleksiju, što se pokazalo jako važno. Čak možete pristupiti i multimedijskim sadržajima na ovaj način. Ja ću se sada vratiti na ovu našu listalicu udžbenika kako bi pokazala da se ovdje na rubnicama nalaze sadržaji koje smo nekako odlučili prema tome što ste vi učitelji govorili, što bi zapravo tu trebalo biti. Znači, da je tu priprema, da možete pristupiti njoj. Ja ću sad samo kliknuti, mislim da imam previše toga otvoreno, pa ću probati sad malo zatvoriti. Evo, malo ću si otvoriti udžbenik ponovo. Ne znam sad točno na kojoj smo stranici bili, ali nema veze ni ako otvorimo neku drugu. Evo, brzo smo došli. Znači, možemo preuzeti pripremu, preuzeti određenu prezentaciju. Evo. Na primjer ovako. Gdje učenike ovaj puta i navodimo da sami dođu do nekog rješenja. Možemo preuzeti plan ploče ili će nas direktno ova poveznica voditi na radnu bilježnicu pomoću učenju. Kad sam malo prije pokazivala udžbenik Moj sretni broj, otvorila sam udžbenik za pomoć učenju i rekla na koji način zapravo smo napravili prilagodbe. A ovo je sada čisto dokaz da i naše udžbeničke serije imaju radnu bilježnicu koja je osmišljena na isti način. Znači, na prvi pogled izvana nije moguće djetetu vidjeti da je to radna bilježnica koja je drugačija od ove naše koju koristimo u redovnoj nastavi, nego je to prilagodba koja je napravljena unutar korica. Znači, od toga da smo promijenili boju podloge, da se ono ne reflektira, da je smanjen opseg zadataka, da je povećan font, povećali smo ilustracije. Ponekad u udžbeniku smo zadatak razlomili u više etapa da bi učenici mogli lakše doći do rješenja. Znači, osim udžbenika i radne bilježnice za pomoć u učenju, ovdje imamo pristup i redovnoj radnoj bilježnici, gdje ću iskoristiti priliku pa vas nekako usmjeriti da pogledate ove male ikonice dolje, plave. Evo, ja sam sad ugasila. Znači, imate mogućnost upaliti rješenja na klik. Jednim klikom doći zapravo do rješenja. Ili imate mogućnost to imati, evo, ugašeno. Znači, klikom i ništa se ne događa. Osim što sam si sad okrenula stranicu, ali pokazat ću vam sad i ovdje što ima. Znači, kada imamo ove mogućnosti, možemo si dvoklikom povećati stranicu ili dvoklikom smanjiti. Znači, u svakom trenutku vi imate mogućnost odluke hoćete li imati uključena ili isključena rješenja. Evo, ponovo smo se vratili na udžbenik i još ću pokazati da na isti način funkcionira i zbirka zadataka. Znači, nju smo također obogatili s ovim rješenjima na klik. Isto funkcionira na isti način. Sad kad se nalazimo unutar samog udžbenika, rekla bih samo nekoliko riječi o samom konceptu.
Znači, koncept matematičke mreže je zapravo vrlo specifičan. U svakom trenutku, kao što je mi vama želimo dati mogućnost izbora između našeg materijala kojim ćete se služiti da bi vaša nastava bila učenicima zanimljiva, a da odgovara zapravo vašem stilu poučavanja. Isto tako, mi u ovom udžbeniku matematička mreža željeli smo pokazati učenicima da do pojedinih rješenja mogu doći na različite načine, da oni mogu izabrati onaj put do rješenja koji je njima nekako najpristupačniji i najrazumljiviji. Ovdje smo, evo kad smo na ovoj stranici, tablice i piktogrami, u drugom razredu na samom početku, htjela bih reći da smo se mi već jednostavnim tablicama, bez da smo ih tako nazivali posebno i nismo ih posebno, ajmo reći, obrađivali, služili već u nekim zadacima u prvom razredu. Ovdje u drugom razredu smo procijenili da su sada dovoljno zreli, da ih sada baš ovako sustavno i studiozno usmjerimo na te sadržaje i nakon što to napravimo u svim ostalim našim naslovima pojavljivat će se onda i takvi zadaci. Kada, na primjer, dođemo do, ja ću sad malo otići naprijed, do određenih sadržaja, na primjer zbrajanja kasnije i oduzimanja, osim što ćemo im pokazati kako mogu rješavati određene zadatke zbrajanja ili oduzimanja s pomoću konkreta, pa onda s pomoću slikovnih ili grafičkih prikaza, kako to mogu raditi na brojevnoj crti, usmjerit ćemo ih isto tako i na računanje s pomoću tablice brojeva do 100. Znači, neki učenici će raditi, na primjer, na neki način, bit će im puno bliže snalaziti se na brojnoj crti, dok će nekima prva pomoć odmah biti tablica brojeva koja se evo opet nalazi i unutar onih naših priloga, unutar samih dodatnih digitalnih sadržaja, ali i na kraju samih udžbenika. Znači, željeli smo u svakom trenutku našim učenicima dati mogućnost, evo i s jednim detaljnim prikazom tog postupka računanja, kako mogu doći do točnog rješenja. Osim grafičkih tih nekih prikaza, ove materijale kao kartici brojeva također su im dostupne i za preuzimanje iz naših priloga, a evo mogu sada reći i osmišljavamo još nekih dodatnih materijala i aktivnosti kojima će se onda moći učenici poslužiti i na neki način još bolje uvježbati i usvajati određene nastavne sadržaje. Evo, sada bih još samo htjela pokazati kako to izgleda, malo ćemo otići dalje. Mi nekako vjerujemo, evo samo da se prisjetim, to je negdje na kraju, samo, to je na kraju svih, evo ga, tu smo. Znači, na kraju svih naših udžbenika, a vjerujem da to znate, nalaze se, evo ovdje su neki od priloga, većina je u DDS-u, nalaze se i tablice s ishodima među predmetnim temama. Vjerujem da ste to već svi zapamtili, ovo je samo sad mali jedan podsjetnik. Znači, svi naši udžbenici imaju ove tablice na kraju, mi to zovemo onako kurikulum na dlanu, gdje opet taj sadržaj i te tablice možete ponovo iskoristiti i kao jednu možda nježnu temu, jednu od tema na roditeljskim sastancima, gdje možete onda reći roditeljima da u svakom trenutku mogu znati što to njihova djeca uče na nastavi, što je to što treba biti usvojeno na satovima matematike i na neki način onda malo se osigurati i od strane i nekako osmisliti neku lakšu komunikaciju i za razgovor s roditeljima. Evo, ja vjerujem da sam nekako uspjela pokazati što je to što smo sve osmislili za podršku udžbeničke serije Matematička mreža. Još jedan mali podsjet samo da dodatnim digitalnim sadržajima, osim mi kao učitelji preko ovih listalica, možemo pristupiti i preko ove rubrike udžbeničke jedinice, gdje, na primjer, jednostavnim klikom, evo ja ću sad otići negdje malo dalje, možemo doći direktno na dodatni digitalni sadržaj. Zašto smo odlučili, zašto smo se odlučili zapravo
da učenicima u e-sferi ne dajemo pristup listalicama, nego samo vama učiteljima. Pa iz razloga što zaista želimo da oni budu udubljeni u taj nastavni sadržaj koji ste vi odredili da se treba odraditi na jednom satu, da nam ne mogu otići negdje listati, vrludati ili otići u bespuća interneta gdje ne želimo da završe, nego ostaju u sigurnosti e-sfere, ostaju zapravo usmjereni točno na one zadatke koje smo mi osmislili. I ako ja želim raditi materijalima samo koji se nalaze u e-učionici, lakše ću zadržati neku pažnju, usmjeriti ih na primjer ove zadatke istraži ili provjeri znanje, a neće mi otići možda na neke sadržaje koje ja ne želim trenutno da još na njih krenu. Znači, usmjeravamo učeničku pažnju točno na one sadržaje koje smo se mi zacrtali kao cilj i koje želimo ostvariti na jednom nastavnom satu. Osim što sam spomenula da imamo udžbenike za pomoć u učenju i radne bilježnice za pomoć u učenju, uz naše udžbeničke serije matematike, svakako bih još istaknula, vidim kolegica je stavila i linkove. To je jedna udžbenička serija radnih bilježnica i udžbenika za učenike s teškoćama pod nazivom Moja mala matematika. Radi se o naslovima Računajmo do 5, 10 i 20, koje nisu određeni točno za pojedini razred. Znači, učenici mogu biti pridruženi našem redovnom razrednom odjelu, raditi po posebnom programu, neće možda biti u stanju pratiti ove sadržaje koje smo mi osmislili i redovne udžbenike, nego ćemo im onda naručiti ove udžbenike, posebnu udžbeničku seriju Moja mala matematika. Tako da je učenik 4. razreda možda će raditi s ovim materijalima Računajmo do 20. Znači, čisto da dobijete nekako presjek kako to izgleda. A osim ovih novosti koje su vezane uz udžbeničke serije Moj sretni broj i matematička mreža, imamo još jednu novost koju smo već nekako i pokazali, ja mislim da je to bio već skoro 6. mjesec, gdje je naša autorica Anita Dragičević, koja je u autorskom timu s kolegicom Brankom Pastulović, osmislila jednu seriju interaktivnih radnih bilježnica pod nazivom Matematika Plus. Webinar je bio jako lijepo prihvaćen. Mi ćemo osmisliti ponovo još jedan na tu temu minimalno. A ono što bih sada htjela pokazati, evo samo da dovučem tu radnu bilježnicu na ovaj prostor, jest kako ta radna bilježnica funkcionira. Neću vam pokazati sve, nego ću vam samo malo provrtiti koju stranicu da dobijete, ako niste gledali webinar, da dobijete želju možda pogledati na našem YouTube kanalu Školske knjige, kako je naša autorica Anita pokazala te materijale, a kažem, imat ćete priliku još poslušati webinara na tu temu. Znači, uz obje naše udžbeničke serije, kada ste iskoristili i materijale za dodatnu nastavu, imate male matematičare u razredu željne znanja, možete uvijek naručiti i ove radnu bilježnicu Matematika Plus za 2. razred, koja najviše potiče razvijanje dodatnih matematičkih vještina. Ja ću namjerno sad otvoriti sadržaj da vidite da smo se nekako vodili ne samo sadržajima, naravno, matematike određenog ovdje 2. razreda, nego smo to željeli nekako povezati i s drugim predmetima, obilježavanjem, na primjer, nekih važnih datuma koji su učenicima jako dragi, a naravno i obilježiti još onda po neki dan. Trudili smo se da ti zadaci budu zaista zanimljivi, raznoliki, veseli i drugačiji. Svaka udžbenička jedinica ima interaktivne sadržaje koje učenike posebno vesele, ali smo mi to već malo istestirali prošle godine na našim učenicima 2. razreda. Evo, samo malo da dobijete ideju kako to izgleda i da onda nekako dogovorite s našim promotorima da vam pokažu tu radnu bilježnicu, da još jednom poslušate i pogledate webinar koji se nalazi na YouTube kanalu i vjerujem da smo dobro odgovorili na vaše želje, jer ste nas nekako protekle godine najviše
i vi pitali što je sa dodatnom nastavom, hoćemo li imati nekakve dodatne materijale. Iz toga smo mi napravili ove radne bilježnice koje su odmah dobile odobrenje od Agencije za odgoj i obrazovanje i sad su spremne da čim prije dođu u školske klupe u vaše razredne odjele. I evo, s tom jednom veselom radnom bilježnicom ja ću završiti ovo današnje izlaganje, samo da polako ovdje kliknem. Ja sam se napričala, ne znam, jeste me mogli pratiti, nadam se da jeste. Ja povremeno bacam pogled u chat. Vidim da kolegica Dijana vrijedno odgovara i stavlja linkove. Pozvala bih vas da slobodno postavite neko pitanje, da nam se javite i na onu našu adresu razredna.nastava@školskaknjiga.hr ili pošaljite upit, nazovete nas, javite nam se na bilo koji način. Mi se nekako najviše veselimo, i moje kolegice i ja, onim direktnim našim sastancima, druženjima, dolascima u vaše škole ili na neku opuštenu kavicu, da malo popričamo o tim novim materijalima. A evo, dok to ne krene, drago nam je da se možemo družiti i na ovakav način. Iza mene slijedi još šećer na kraju, kolegica Dijana sa podrškom kojom znate ime za 5+ materijale i kolegica Ivana s asistentom, tako da vas molim da ostanete s nama, odnosno možete si sad popiti jednu kavicu i u 15 sati nam se ponovo priključiti i onda se družimo opet, znači u 15 sati i u 16 sati kasnije isto s kolegicom Ivanom i asistentom. Evo, kolegica Ankica je rekla puno hvala na iscrpnom predavanju. Nadam se da neće biti aspirina, kolegica Ankica, da je sve jasno, da je sve u redu, da vas nisam jako zagnjavila. Mi smo svi jako ovdje u razrednoj nastavi uzbuđeni jer smo uspjeli pripremiti sve te materijale zajedno s našim autorima i suradnicima i jako nam je drago da onda možemo, da smo dobili priliku zapravo da vam to sve skupa pokažemo. A evo, sad vas malo ostavljam u miru, vidimo se ponovo u 15 sati i lijepi pozdrav svima. Evo, doviđenja. Čuješ zveni? Ha?